Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Lijep pozdrav poštovani slušatelji i cijenjeni gledatelji, ja sam Danijela Dujmović-Ojvan, urednica današnjih argumenata. Mladi liječnici pobunili su se protiv stanja u zdravstvu te traže hitne reforme u korist njih i pacijenata. Svoje nezadovoljstvo jasno su artikulirali i subotnim prosvjedom ispred Ministarstva zdravstva. Stoga ćemo o aktualnim problemima u zdravstvu i nužnim promjenama iz perspektive liječnika i pacijenata u argumentima razgovarati s doktoricom Magdalenom Šobar iz inicijative mladih liječnika, doktoricom Ksenijom Vučo-Šimić iz Povjerenstva za mlade liječnike Hrvatske liječničke komore i Ivicom Belinom, predsjednikom Koalicije udruga u zdravstvu. Dobrodošli u emisiju. Isi Marija, dobro jutro. Zvali smo i predstavnike Ministarstva zdravstva kako bi mogli čuti i njihovu stranu, ali su naveli da su dostupni tek nakon sastanka s liječnicima 3. listopada, da onda mogu dati svoje izjave za medije. Tako da ništa od druge strane. A vi, poštovani slušatelji, možete nam se javljati SMS-om na 099-4609-988, a na Facebook stranici Hrvatskog katoličkog radija možete pratiti prijenos uživo te postavljati pitanja i ostavljati svoje komentare. Javite nam podržavate li mlade liječnike i koliko ste vi zadovoljni zdravstvenom uslugom i njezinom dostupnošću. Evo, doktorice Šobar, vi ste u inicijativi mladih liječnika, možete li nam, vi ste svoje nezadovoljstvo jasno artikulirali subotnim prosvjedom ispred Ministarstva zdravstva. Možemo li čuti i sad ovdje konkretno koji su vaši zahtjevi? Evo, ja ću to ukratko, znači, mi zahtijevamo reformu zdravstvenog sustava u svrhu poboljšanja statusa pacijenta i statusa liječnika. Zahtijevamo pregovarati za svoja prava. Ono što ljudi ne znaju, to je da liječnici su jedini koji nemaju reprezentativnost pri ugovaranju kolektivnog ugovora, znači svih državnih službi. To se sada mijenja. Pojasnite tu reprezentativnost da ljudi znaju, slušatelji, znači, gledate, što to znači? O našim pravima, o našim ugovaranju, znači naših radnog mjesta i svega, odlučuje netko tko nije liječnik. Primjerice i tko? Nemamo, znači primjerice, svi ostali sindikati državnih službi ugovaraju kolektivni ugovor za državnu službu i onda vi imate, da vam profesor matematike, bez veze ću sad reći, znači ugovara nešto, a ne zna vaš posao. To se ne smije događati. To je prva stvar, to nema, ja mislim, ni u komunističkim zemljama. Da jedan liječnik nema svog reprezentativnog predstavnika, znači svog sindikata, koji je u mogućnosti pregovarati. To se sada mijenja polako, ali sigurno, nadamo se. Zahtijevamo reformu specijalističkog usavršavanja, s obzirom da je to kod nas prilično loše organizirano, nije u korak s vremenom i zbog posla koji specijalizanti obavljaju, ali i njihovi mentori, nema dovoljno prilike za samu edukaciju. Opet na štetu pacijenata. I ono što je zadnje, znači zahtijevamo izmjenu uredbe o koeficijentima složenosti poslova u javnim službama, gdje vi imate problem, znači ja sam specijalista, ali sam specijalista u primarnoj zdravstvenoj zaštiti i nemam isti koeficijent kao specijalista u sekundarnoj zdravstvenoj zaštiti, što nije u redu. Isto tako imate subspecijaliste i specijaliste, znači kako se radilo, sad se promijenio program. Vi ste prije imali da ste morali biti prvo specijalista, na primjer, interne medicine, pa ste nakon toga bili još subspecijalista gastroenterolog. Danas imate usmjerenje gdje vi odmah, znači na internoj se usmjeravate za gastroenterologa i tu se trebaju izjednačiti ti koeficijenti. Dakle, rade isti posao, a drugačiji su koeficijenti. Neki su više plaćeni, neki manje. Što ste vi, doktorica Ksenija, govorili. Recite, na kraju tih prosvjeda u subotu, gdje se okupio veliki broj mladih liječnika iz cijele Hrvatske, podržale su vas i sve strukovne udruge, udruge pacijenata, primio vas je na kraju ministar Beroš zdravstva. Što je bilo, ako smijemo znati, na razgovoru? Ima li kakvih nada za nekakvim rješavanjima? Pa ovako, ja ću sad prije svega zahvaliti što je ipak došao i što nas je primio.
Ali to je, ja mislim, više bilo ispipavanje terena s jedne i s druge strane, nego što je to zaista su bili razgovori. Razgovor je bio konstruktivan, znači dogovorili smo se da ćemo se dogovarati i dalje, da tako kažem. Ali treba tu, to vam je naše opće u bilo kojem sektoru, ne samo zdravstva, je previše politike. I vi ne možete, znači, ovdje se radi o zdravlju čovjeka. Znači, zdravlje čovjeka nije nešto što se politički pogoduje. To je nešto gdje se mora slušati struka, a ne 30 godina vući svaka strana u svom smjeru, a da se ne napravi ništa na korist čovjeka. Jer čovjek je taj koji pati. Tako da, vi možete sad, svi možemo sad napadati ministra. Ali trebam li bi napasti i premijera, jer on je prvi među jednakim, ajmo to tako reći. Znači, trebali bi napasti i sve one koji su bili i prije njih, jer zaista 30 godina da se ne može umrežiti cjelokupni zdravstveni sustav. Pa dajte molim vas, to nema nigdje u nijednom normalnom svijetu, samo kod nas takve stvari postoje. A zašto? Zato što svaka politička opcija vuče nekog svog kog bi ona da se to umreži. To vam tak ne ide. Isto tako, tamo su nekakvi planovi da sad ne ulazimo previše do 2030. Gori, jako gori. Našim pacijentima jako gori. Naši mladi liječnici odlaze, z njih 132 je ove godine ravno s fakulteta pobjeglo van. Doslovno pobjeglo. 132. Evo, to sam baš htjela pitati doktoricu Vuču Šimić. Do sada je prema podacima Hrvatske liječničke komore iz Hrvatske otišlo, od kad smo ušli u EU, više od 1000 liječnika prema atlasu liječništva, a još više od 800 je prikupilo papire za odlazak. Vi ste radili u komori istraživanje među mladim liječnicima gdje je više od 60% mladih liječnika reklo da u slučaju da ima priliku da bi otišlo raditi u inozemstvo. I koje su naveli uvjete najčešće? Što smeta mladim liječnicima? Evo, dobro jutro vama i slušateljima. Zahvaljujem se na pozivu u ovu emisiju. Da, to je točno da je više od 1000 liječnika od ulaska u EU napustilo Hrvatsku, što je oko 10% liječnika iz sustava javnog zdravstva. Slikovito gledano, to je kao da cijelo Rebro i Merkur odu zajedno. Tako da su to jako velike brojke i predstavlja velik problem u sustavu. Hrvatska liječnička komora je još 2017. godine provela istraživanje o sindromu sagorijevanja, takozvanom burnoutu, i tada su rezultati pokazali da više od polovice mladih liječnika zadovoljava kriterije za sindrom sagorijevanja. Ja mislim danas, nakon 5 godina, da bi ti rezultati bili i još lošiji. A u 5. mjesecu ove godine također je Hrvatska liječnička komora provela studiju među 5000 liječnika gdje se istraživala njihova radna opterećenost, uvjeti rada, položaj, stavovi itd. Mogli ste možda i pročitati i u medijima da jedan od podataka je bio da bi polovica specijalizanata ne bi ponovno upisala studij medicine. Mislim, to je prestrašno. Drugi neki rezultati su ukazali na to da mladi liječnici nisu zadovoljni svojim poslom. Oni su dali prosječnu ocjenu 5,9 zadovoljstvom poslom u odnosu na maksimalnu ocjenu 10. Također, jedan specijalizant godišnje odradi u prosjeku 5000 sati mjesečno prekovremeno, što je otprilike 40 sati mjesečno, što je zapravo protuzakonito. U svemu to dovodi do jednog nezadovoljstva, bez perspektivnosti, i u konačnici mogu reći da mladi ljudi nisu sretni na svom poslu. A kada se uzme u obzir koliko mi vremena u životu provedemo na poslu, da vi imate onda mlade nesretne ljude, to čini i nesretno društvo. I kako nam onda uopće može biti bolje kad smo nesretni u tom sustavu u kojem jesmo? Problemi su se godinama gomilali i mislim da je krajnje vrijeme da se ponude konkretna rješenja. Gospodine Belina, može li pacijent biti zadovoljan ako mu liječnik nije zadovoljan, ako je premoren, ako ih nema dovoljno, ako su frustrirani, ako ne napreduju samo najbolji nego podobni? Kako je vaše mišljenje? Pa mislim da nije samo stvar zadovoljstva. Mislim da moramo uopće prestati razgovarati u
terminima zadovoljstva, jer to je subjektivna kategorija. Ja mogu biti zadovoljan s nečim što nekoga apsolutno neće zadovoljiti ili neće zadovoljiti njegove potrebe. Moramo razgovarati o sustavu kvalitete kojeg nemamo u našem zdravstvenom sustavu, moramo razgovarati o sustavu sigurnosti pacijenata kojeg isto tako nemamo u našem sustavu, moramo razgovarati o praćenju ishoda liječenja. Sve ovo što sad imamo na anegdotalnoj razini zapravo ne zadovoljava i ne može zadovoljavati nikoga. Meni se jako sviđa ovo što ste rekli o umrežavanju, jer to je jedna od bazičnih stvari. Ako imamo umrežen kompletno sustav primarne zdravstvene zaštite, zašto nemamo cijeli sustav, zašto nemamo jedinstveni bolnički informatički sustav da se, iz kojeg zapravo sve ove podatke možemo vaditi. Mi nemamo registre bolesti, mi nemamo registre ishoda i zapravo sve što znamo i o uspješnosti neke ustanove ili uspješnosti neke vrste liječenja znamo anegdotalno. Tako da pravi dokaza ni za što od toga nema i pravih podataka nema. Vi kad gledate na razini Europske unije, svaki put se čudimo odakle zapravo njima podaci za neke stvari, jer ti podaci na razini sustava ne postoje. Imate HZZO koji ima ogromne setove podataka, međutim oni kao kuća u svojim bazičnim dokumentima nemaju uređenu politiku baratanja podacima. Tako da isto tako ne znamo koliko su oni iskoristivi i što se s time zapravo za korist unapređenja sustava može raditi. A zašto se s time toliko čeka? Pa i o povezanosti bolničkih sustava već 20 godina se govori, jel tako? Mislim da je zapravo problem najveći političke volje i političkog neprepoznavanja zdravlja stanovnika kao jednog od glavnih resursa jedne zemlje, konkretno naše zemlje, i prepoznavanje zdravstva kao jednog strateškog sustava koji je važan za održavanje zdravlja i radne sposobnosti stanovništva. Doktorice Šobar, evo vi ste specijalist obiteljske medicine, ali tako, imate svoju ambulantu. Recite, s kojim se vi sve preprekama, možete li nam ukratko, susrećete u svom poslu? Imate li dovoljno vremena za pacijente? Možete li obaviti? Jesu li vam dobro opremljene ambulante? Kakvu uslugu možete pružiti svojim pacijentima? Možete li im se posvetiti? Pa, ja se trudim posvetiti pacijentu. Ja se trudim s tim što imam napraviti najbolje što znam. Ne bi se sad smjela žaliti previše zato što sam uspjela dobiti i spirometar, evo jučer, i holter tlaka. Ali je pitanje hoću li ja imati 20 minuta za tog pacijenta da mu se posvetim, da mu znam objasniti kako će napuhat u spirometriji. Znači, to je ipak osobito kad imate starijeg čovjeka, trebate malo vremena s njim. Pitanje je hoću li ja imati vremena. Ja imam, to vam je, puno vam administracija uzme. Ja sam imala primjer, evo to ću vam sad reći, gdje sam imala pacijenta kojem je HZZO je ukinuo klauzulu za njegov lijek, znači on je taj lijek morao plaćati. I on dolazi kod mene i svađa se sa mnom. Ja mu objašnjavam, gospodine, ja shvaćam vašu zabrinutost, ja shvaćam zašto ste vi ljuti, ali ja ga više ne smijem propisati jer ide iz mojega džepa. To jest iz džepa doma zdravlja, obzirom da sam ja zaposlenik doma zdravlja. I on to ne prihvaća. On se sa mnom svađa i zahtijeva svoja prava. Ja pokušavam riješiti situaciju, pišem mu uputnicu za liječničko povjerenstvo i molim ga da otiđe tamo, da tamo traži svoju pravdu na HZZO, koji mu je na kraju krajeva i odbio nastaviti plaćati lijek. On se sa mnom svađao dobrih pola sata. Nakon toga je meni u ambulantu ušao čovjek kojemu je majka umrla od kolorektalnog karcinoma. Ja, kak sam bila totalno stepena od svega, od gospodina koji je urlo na mene, ni kriva ni dužna, ja sam čovjeku zabrala dati saučešće. Sad, vi meni recite. Vi ste u patnji. Vi ste u boli. Vi ste na kraju krajeva zabrinuti za svoje zdravlje. Svi znamo da kolorektalni karcinom u određenom postotku je nasljedan. I vi dođete kod svog doktora koji vam ne da ni saučešća. Kak bi se vi osjećao? Moj pacijent je patio zbog mog drugog pacijenta koji isto tako pati, ali traži pravdu na krivoj strani. Taj dio iznimno mene sad pogađa, jer ja nisam ostala liječnik obiteljske medicine zato da bi nekome brojala pelene, zato da bi nekome brojala koliko lijekova smije, koliko ne smije,
da bi pisala koje kakve potvrde koje, budimo iskreni, možda čak i nisu ni potrebne, a i da smo umreženi, znači medicina rada i školska medicina i svi, onda bi oni to sami izvukli, znači uopće ne bi bilo potrebe za tim, da bih ja pisala prijave ozljede na radu. Ozljeda na radu može napisati bilo koji činovnik HZZO. To se stalno bunite da ste preopterećeni administracijom. I onda nemate vremena stisnuti čovjeku ruku i reći dobro je, sve ćemo napraviti da se vama to ne dogodi. I to nije u redu prema čovjeku koji stoji ispred vas i očekuje od vas suosjećanje i očekuje vašu pomoć. Doktorice Vuću Šimić, evo vi ste specijalist nefrologije, radite u bolničkom sustavu. Recite, s čim se bolnički liječnici susreću? Imate li, je li organiziran sustav u bolnicama koji vam omogućava da se možete posvetiti svojim pacijentima ili obrnuto? Mi se u bolnici također susrećemo s brojnim problemima, a ova digitalna nepovezanost je također jedan od problema. Evo, navela bih isto primjer iz prakse. Pacijent, ako je radio laboratorijske nalaze u domu zdravlja, radio nekakve pretrage u drugoj bolnici, ne na Merkuru, dođe meni u ambulantu sa pretpostavkom da ja te nalaze vidim u kompjuteru. Ja naravno u kompjuteru ništa ne vidim i ako pacijent nije donio papirnato sa sobom nalaze, on je uzalud, nažalost, dolazio specijalistu, gubio je svoje vrijeme. Ja sam potrošila vrijeme i on ponovno mora dolaziti radi iste stvari jer on nije dobio onu uslugu radi koje je došao. Recimo, ono čime se nefrolozi bave je i liječenje arterijske hipertenzije. Znači, ako pacijent ne zna lijekove koje uzima, nije ponio papirić ili zna lijekove, ali ne zna dozu, ja njemu taj dan kad je on došao ne mogu puno pomoći. Tako da digitalna nepovezanost je ogroman problem koji bi se mogao riješiti, olakšao bi rad, u konačnici pacijentima bi bilo lakše jer ne bi morali nositi bunt papira. Nekad jednostavno čovjek zaboravi, pa nikad se nije nekom dogodilo da nešto ne zaboravi ponijeti. Recite, koliko ste vi čekali na svoju specijalizaciju? Možete mi i vi, doktorice Šobar, reći, i je li u sustavu napreduju najbolji u zdravstvu ili najpodobniji? Ja sam diplomirala 2012. Specijalizaciju sam potpisala 2017. Mislim da znači, vam pet to godina. Sve govori. Da. Što su bile prepreke, recite? Zašto mislite da ste tako dugo čekali na specijalizaciju? U to vrijeme dok sam ja tražila posao, ja sam prilično brzo na kraju staža zaključila da želim raditi u obiteljskoj medicini. Problem sa obiteljskom medicinom je to što ju dosta još uvijek ne shvaćaju kao zasebnu disciplinu, već kao odskočnu dasku nekom mladom liječniku koji će onda otići raditi u bolnicu. A kad vi dođete i kažete ja želim ostati raditi u obiteljskoj medicini, želim biti specijalista obiteljske medicine, a ne samo pisati uputnice i ono rješavati goruće probleme tipa upala grla ili tak nečega, onda vas gledaju kao da im želite uzeti dio kruha. Bar je to tad bilo. Sad se vidi da je takav način razmišljanja jako loš. Zašto? Zato što sada imate manjak u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Moram priznati da je meni moj razgovor za posao u Domu zdravlja Zagrebačke županije bio prilično ugodan. I zato sam odlučila ostati tamo raditi. Dok to ne mogu reći da mi je bilo isto, na primjer u Domu zdravlja Centar, jer nisam bila ničija. A tadašnja ravnateljica, trebali ste biti nečiji. Znači, iako je imam doslovno 5 minuta do prve ambulante Doma zdravlja Centar, nisam bila podobna za Dom zdravlja Centar. Znači, i taj dio onda vas malo onak i pa uništi vas u nekom psihičkom stanju dok vi sami sebi ne složite ja vrijedim, ja sam završio taj fakultet i sve to. I onda dobijete odličnu radnu okolinu koju ja imam u Rugvici, odličnu medicinsku sestru koju ja imam u Rugvici i jednostavno zaključite to je to. A onda morate čekat da se neko smiluje i ponudi tu specijalizaciju. Imamo sreće da su uspjeli povući novci iz europskih fondova, pa smo onda nas nekoliko
krenulo na specijalizaciju. Ali ovo sada što se raspisalo, ovih 125 trenutnih specijalizanata, pa onda su najavili još, to su vam sve ljudi koji rade već, koji već jesu nositelji svojih timova tamo, kojima je zaista to specijalističko usavršavanje potrebno kako bi svojim radom uspjeli smanjiti pritisak na bolnicu, što je svigdje u normalnom svijetu potrebno. I jako je teško promijeniti taj status opće prakse. Znači, svi koji završe medicinu su opća praksa. Ajmo to tako reći. To je jedan zastarjeli izraz koji nije ni toliko loš, ali vi kad imate znači specijalizaciju, osobito jednu koja je tako raširena kao što obiteljska medicina, puno više možete dati svom pacijentu, ali puno više možete dati sustavu. No, kod nas to nije još uvijek zaživjelo da se shvati da je liječnik, znači primarne zdravstvene zaštite, ja sad pričam o obiteljskoj medicini, ali imate primarnog pedijatra, primarnog ginekologa. Mi imali smo najmanju stopu perinatalnog mortaliteta. Upravo zato jer smo imali odličnu primarnu ginekologiju koja je isto sad devastirana. Znači svaka trudnica ona gleda čim prije da ide na pregled u bolnicu. Što prije nije bilo. Prije ste tek prije dva tjedna pred poroda, tako je, ajde idemo sad u bolnicu, jel ste sad već za porod. Doktorice Šobar, još samo kratko recite, vi spomenuli ste mi u telefonskom razgovoru slanje mladih liječnika u zabačena mjesta. Znači to znači da liječnici nakon mladi što završe fakultet, odmah ih se same ostavi negdje da vode ambulantu obiteljske medicine. To nije pametno. Ja moram biti odmah iskrena, to nije pametno. Jer nije stvar u znanju. Stvar je u vašem iskustvu koje morate imati. I puno je lakše na bolničkom prijemu, koliko god je možda opseg posla drugačiji, ali puno je lakše na bolničkom prijemu gdje vi imate i dijagnostiku i imate svašta nešto, a kad ste vi, na primjer, u ambulanti u Križu, gdje vam je prvi laboratorij u Ivaniću, koji radi do 10, pa onda imate hitnu pomoć koja je, ne znam, od Ivanića je hitna pomoć ošla jer je bila prometna nesreća, pa trebate čekati sljedeću da vam dođe iz Vrbovca ili iz Zeline. To je iznimno, iznimno zahtjevno i mislim da tu nije dobro baciti neiskusnog mladog liječnika sam tako u vatru. Na Novom Zelandu postoji taj dio gdje vi stavite mladog liječnika prvo u zabačena područja upravo zato da nauči neke stvari, ali on je uvijek pod nadzorom. Kod nas se ne događa taj nadzor tako kako bi trebalo. I tu ja moram priznati da mi se puno više sviđa ovaj dio, znači privatne ugovorne prakse, gdje će onda stariji liječnik koji je pred penziju naći mlađeg liječnika i zajedno će odraditi nekih 4-5 godina i on će njemu prepustiti tu ordinaciju. Puno, puno pametnije i puno draže za pacijente. Doktorice Vučo Šimić, vi se borite i protiv robovlasničkih ugovora. Molim vas kratko objasnite našim slušateljima i gledateljima što je to zapravo, što pod tim podrazumijevate. I samo da još kažem da su protivnici koji zapravo se zalažu za te ugovore, tvrde da su oni garancija da ćete svojim radom platiti, zapravo vratiti svoje školovanje, da nećete otići u inozemstvo ili negdje drugdje. Pa, nažalost, to nije garancija jer su ljudi otišli i odlaze, tako da to pada u vodu, a takozvano kolokvijalno nazvano robovlasnički ugovori, to su ugovori koje specijalizant potpisuje kad dobije specijalizaciju, a znači da nakon završetka specijalizacije treba ostati raditi u toj ustanovi koliko je trajala specijalizacija ili mora vratiti novčani iznos. Problem je u vrijednosti tog novčanog iznosa koji je proizvoljan, koji je izmišljen i kreće se negdje između 250.000 kuna i 1,5 milijuna kuna. A u pravilniku stoji da iznos koji treba vratiti je onaj iznos koji se tiče same edukacije tijekom specijalizacije. Jer svaki liječnik tijekom specijalizacije se educira i radi paralelno. Za svoj rad on dobiva plaću. I nigdje ne postoji da čovjek treba vratiti svoju plaću. Ok, ako treba vratiti edukaciju, ali ne i plaću.
Tako da taj problem robovlasničkih ugovora nije svugdje riješen. Neki specijalizanti čak dobivaju još uvijek i bjanko zadužnice i to je isto jedan veliki problem jer drugi ljudi se educiraju nakon što završe fakultet, stomatolozi, farmaceuti, pravnici, ali nitko ne potpisuje takve ugovore. Tako da to je stvarno jedan velik problem kad smo mi ispred povjerenstva za mlade liječnike to rekli Europskom udruženju mladih liječnika. Oni su bili zgroženi, oni nisu mogli vjerovati da tako nešto postoji. Znači koliko su oni napredniji od nas, oni se zalažu da je poslodavac taj koji treba pitati liječnika što vi želite da vama bude bolje, da vi tu budete zadovoljni i nama ostanete. A ne, mi ćemo vas vezati ugovornom obvezom i vi morate ostati. Recite, kad vi dolazite u bolnicu kao mladi liječnik, kad potpisujete ugovor, ili vi pregovarate o nekim svojim pravima i uvjetima? Ne budem sretna što sam dobila ugovor i to je to. I odnosno što sam napokon dobila tu specijalizaciju, kao što je kolegica Šobar pričala. Gospodine Belina, evo vi ste u svom radu posebno zagovarate prava i liječenje onkoloških bolesnika. Je li se svih ovih godina vaše angažmana bilo što promijenilo u tom segmentu? Pa, ima li napretka, pomaka? Da, dakle mi smo krovna organizacija pacijenata i nemamo zapravo ciljenu skupinu bolesnika kojom se bavimo. U ovom dijelu onkologije smo se angažirali zato što je postao velik broj udruga koja se bave onkološkim pacijentima, ali nekako su bili razjedinjeni i te neke zajedničke potrebe i zajednički problemi nisu bili prepoznati. Tako da smo osnovali neformalnu platformu Onkologija.hr u kojoj su se uključile udruge koje jesu članice i one koje nisu članice, ali rade na tom području. I ono što smo možda uspjeli je da je nakon 6 godina, pardon, 4,5 godine zagovaranja je donesen nacionalni strateški okvir protiv raka, međutim, još malo pa će biti 2 godine kako je on donesen, a nije implementiran. I ne postoji akcijski plan za njegovu provedbu, o kojem mi se tako već cijelu godinu slušamo kako će sad će, pa je trebao pred ljeto, pa je trebao nakon ljeta, pa evo sad ulazimo u 10. mjesec, još uvijek ga nemamo. S obzirom da je strateški okvir na 10 godina, 2 godine se izgubljene, ja ne znam koliko je realno očekivati da će se on u punom opsegu uspjeti provesti, a za njegovu provedbu je isto tako iznimno bitno i ovo umrežavanje ustanova i mi sad pričamo o nekoj paralelnoj onkološkoj informatičkoj mreži, ona nije potrebna. Ako imate jedinstveni bolnički sustav, vi možete vući podatke centralno na jednom mjestu. I ono što je jako bitno ovdje reći, dakle, stručnjaci u onkologiji su iznimno bitni i dragocjeni, međutim, ono što nedostaje da se uključe ljudi koji se bave data sa znanošću o podacima, sa data science, koji de facto mogu pomoći u kreiranju nekakvih baza podataka koje će zapravo donijeti benefit zdravstvenom sustavu. Evo, samo ćemo možda par komentara slušatelja i gledatelja pročitati. Samo sekundicu da nađem, evo samo malo. Ovako, evo jedan naš slušatelj kaže ovako, Tomislav Pađen, bez reforme države nema ništa. Ali tko će reformirati, tko će lustrirati, tko će nas osloboditi iz ralja dvoglave nemani koja se razobličuje već 22 godine. Dobro, drugi kaže slušatelj, pojednostaviti administraciju drastično. Evo. Ali ja sam zamolila da mi... Znate, vrlo je teško govoriti, mi stalno govorimo o reformi, ali nitko zapravo ne izađe sa konkretnim prijedlogom što promijeniti, kako promijeniti i koji će biti učinak od toga. Što očekujemo zapravo s tom reformom? Govoriti o reformi radi reforme nema nikakvog smisla. Da. To je popularna riječ. Da. Evo, doktorice Šobar, imate li vi u inicijativi nekakve prijedloge konkretne? Naši konkretni prijedlozi su baš upravo ovaj dio što se tiče administracije. Vratiti administraciju administratorima. Što bi to značilo za pacijenta? Evo, ajmo sad ovak. Tu imate hrpu štengi kod vas na HKR-u i netko padne. Slomi nogu, nažalost. I dođe u bolnicu. Obavi se što se moralo obaviti u bolnici. Prije izlaska iz bolnice vi imate administratora koji vas je naručio na sve daljnje pretrebe koje morate obaviti i
dao vam je odmah termin za toplice, ukoliko su toplice potrebne. Zaposlenik HZZO-a vam je odmah poslao to na povjerenstvo, to vam je odobreno. Vi ne trebate ići okolo sa strganom nogom ili tražiti nekog od članova familije ili susjeda ili koga već da nosi sve te vaše papire prvo meni, svom liječniku obiteljske medicine, onda mora trčati u ljekarnu da vam se pusti lijekovi, ali ne mogu vam pustiti ja taj lijek isti dan, pa vi morate uzeti na VRS, pa vam se onda idući dan morate opet naći nekog ko će otići u ljekarnu da se produljeti lijekovi. Onda vi morate dobiti od mene za štake, za liječničko povjerenstvo, fizikalne terapije ili u kući ili stacionarne medicinske rehabilitacije, pa morate dobiti od mene uputnicu za fizioterapiju i tako bliže i tako dalje. Za sve to vi trebate dobiti i termine nekakve, koje ja, s obzirom da se taj centralni sustav svako malo raspada, koji put ne mogu ni dati, jer jednostavno nemam termina. Znači, ne nudi mi termin. Taj dio mi želimo riješiti tako da vi izađete iz bolnice i imate sve odmah sa sobom. Vi ste bolestan čovjek. Kakve sad veze imaju svi ti papiri sa vama? Vi da bilo što ostvarite u ovoj državi, vi morate imati papir i hrpu pečata. Ona famozna fali ti jedan papir, ne? To ne može biti tako u zdravstvu. Ne smije biti tako u zdravstvu. Ne može se bolestan čovjek, onkološki pacijent, evo, pacijentica sa tumorom dojke. Sad ona mora doći prvo k meni da joj ja dam potvrdu za periku umjesto da dođe tamo iz proba koja perika odgovara i ta se perika odmah provuče kroz HZZO i kroz sve. Ne, ona mora doći k meni pa ću ja možda napisati krivu šifru jer ja ih nemam kod sebe, ne mogu, ne može ona ne isprobati. Ili će ići dva puta u grad. Prvo će doći tamo pa će zabezicirati tu periku, pa će onda doći k meni, pa ću onda ja pustiti, pa će se moći vratiti po nju. A pričamo o pacijentici koja je na kemoterapiji, koja povraća, koji je ovak i onak teško. Te neke stvari mi želimo maknuti. Možete slobodno. Da, ba, mislim da, je, da postoje puno veći problemi od perike. Perika je minorna, ali imamo primjer gdje netko mora iz Dubrovnika doći u Zagreb, pokupiti kutiju lijeka. Da. I vratiti se natrag i to na trošak prostite HZZO, ali niko ne pitao u kakvom je zdravstvenom stanju ta osoba, gdje bi se mogao taj lijek dostaviti u matičnu bolnicu gdje osoba živi i tamo mu se izdati. Recimo, ne postoji put pacijenta kroz sustav, ne postoje točke gdje znate, recimo imam rak dojke, moram ići kod tog specijaliste, s tim setom nalaza netko donosi odluku o mom daljem liječenju i tu je nekakva kontrola nakon nekog vremena, pa sad vidimo što ćemo dalje. To ne postoji, nego svako hoda od vrata, do beskraja i do padanja s nogu i sad, ono, kako kome Bog da, nažalost, pa nekoga super prime i super prođe cijelu tu priču, neko na svakom koraku se spotakne. Tako da, nažalost, tu nemamo objedinjen sustav kako zapravo pacijent kroz taj neki sustav protokol prolazi. Protokol zapravo tako liječenja, tako je. Da. Pa kratko sustavu pacijent nije u središtu na neki način jer on ne prolazi kroz taj sustav glatko, nego zapinje. To na svakom koraku. E, dajte, molim vas, doktorice Vuču Šimić, recite i ovaj dio koji isto opet ide na štetu pacijenta i vas liječnika, kad ste vi u smjeni, kad ste vi na više lokacije, kad radite u odjelu, ambulanti, na hitnoj, znači kad jedan liječnik trčkara okolo i stalno prekida svoj posao, koliko je tada pacijent može dobiti kvalitetnu pomoć, koliko mu se može posvetiti? Rad na više radilišta je naša svakodnevnica u bolnici i realnost, tako da to nije dobro za pacijenta, nama predstavlja stres. Recimo u sustavu pacijent je svakih pola sata naručen i novi pacijent. Ako ja iz ambulante moram prekinuti svoj rad, ispričati se pacijentu što moram otići, njeg zamoli da izađe iz ambulante i odlazim na drugo radilište, ja ne znam koliko ću se ja na tom radilištu zadržati ako je nekakva hitna situacija. Ponovno se nakon određenog vremena vraćam na svoje radilište. Već drugi pacijent u to vrijeme je naručen i on je nezadovoljan, često nema nigdje sjesti, bole ga noge, umoran je, čeka, ima svoj termin, ne dolazi na vrijeme, on dolazi na vrijeme, ali ne može biti pregledan na vrijeme
I to sve skupa stvara i nezadovoljstvo čovjeku i predstavlja stres i nezadovoljstvo nama liječnicima, jer mislim želimo raditi u jednom splaniranom sustavu gdje stvari štimaju. Ovaj prosvjed je zapravo bio, neko je komentirao, apel mladosti za ostanak u Hrvatskoj. Evo, lijepo vi meni svi recite, ja znam kad i kad trebam sa svojim djetetom i mi, ja u bolnicu i tako dalje, tamo je stotine ljudi, uvijek je gužva, uvijek je nekakva depresija, svi smo imamo osjećaj kad čim prag hrvatske bolnice, čovjek se počne osjećati nekako tužno, jadno, i kad vidi kako izgledaju uopće ti prostori gdje se liječe, to je sve drugi svjetski rat, su mnoge bolnice dan danas i svojim interijerom. Neki imaju pločice još iz doba Austro-Ugarske. Da, znači sve je to nekako otužno i ne ulijeva zapravo povjerenje. To, svi koji su se liječili ili neku dijagnostičku obradu, svi to znamo. Recite, kako, je li vjerujete da je moguće nekakav pomak napraviti nakon svih ovih godina, svih ovih ministara, svih ovih reformi, najava reformi? Gdje ima volje, ima i načina. Pitanje je volje. Pitanje je volje i pitanje je jesu li oni shvatili da su oni ovdje u službi nas ili su oni, ili smo mi ovdje zbog njih. Svatko tko je izabrao biti političar je u službi onih koji ga biraju. A nije političar zato da bi imao službeni auto i ne radio ništa. I taj dio se mora kod nas riješiti. Ti nisi saborski zastupnik ako dođeš jedanput u mjesečno kad te šef pozove dizat ruku. To nema veze sa zdravom pameću. Vi pogledajte, meni osobno je odlično organiziran taj dio u Velikoj Britaniji gdje vi imate prepiranja, gdje vi imate davanje koje kakvih argumenata i svega. Kod nas svi sjede, neki rade cirkus, neki ovo, neki ono, a svi samo vuku na svoju stranu. Malog čovjeka treba zaštititi, bolesnog čovjeka treba zaštititi, a ne gledati ovako je pričat puno velikih bajki. To su predstave, da, za javnost, tako je, da, a nema konkretno. A nemamo koristi od toga. Ako ja sad nudim konkretno rješenje, evo, upravo smo dotakli dvije stvari. Znači, treba napraviti informatizaciju, treba maknuti administraciju. Zašto? Da bi pacijentu prije svega bilo lakše. A zašto vi o tome odlučujete? Od 94. se priča o informatizaciji zdravstva. Pa da, to je stvarno, od kad sam počela se baviti novinarstvom, slušam o toj informatizaciji. Znači, to su bedastoće. To samo znači da vi, koji ste trebali biti, koji ste odgovorni za to, cijelo ovo vrijeme niste radili pod bilim bogom ništa. Da moram tako reći. Ili ste svako htjeli nešto svoje umjesto da ste se sjeli i dogovorili. Ali informatizacija predviđa onda i zaposlene ljude dodatne koji će se time baviti. Ne treba dodatnih, imamo i dovoljno zaposlenih ljudi. Ne. Govorim o informatičkom administriranju vašeg posla. O tome govorim. Ne govorim sad o... Znamo mi koliko imamo ljudi u administraciji, što oni rade ili ne rade i kako su zapravo upotrijebljeni. Nego govorimo o tome da cijela informatizacija ne može počivati na radu liječnika i medicinskih sestara, jer to oduzima od njihovog radnog vremena strahovito puno. Dakle, svaka potrebni bolnica, su... Svaki dom zdravlja ima svoju tehničku službu. To je opet druga stvar. Tako je. Dakle, znači, mi moramo razmotriti i modernizirati cijeli sustav. Vi ne možete očekivati da sustav iz 19. stoljeća, kad su građene većina bolnica po Zagrebu i organiziran je sustav, da on može funkcionirati, samo ćete mu nadodati na to računalo, pa eto, riješili smo problem. Ne ide tako. Dakle, treba porazmisliti o tome što današnje vrijeme, koji su zahtjevi današnjeg vremena od sustava i od ljudi koji u njemu rade. Evo, mi smo pri kraju emisije, ja se nadam, evo, mladi liječnici, vi ste naša nada, evo, nadamo se da ćete ostati i boriti se, a ne otići iz Hrvatske, da će vas u ministarstvu, eto, nada uvijek ostaje zadnja, da će vas ozbiljno shvatiti, da će ovi razgovori i sastanci nekakve konkretne pomake i za vaše dobro, i da imate bolje uvjete rada, i za nas pacijente, kad uđemo u bolnice, da to ne budu bespuća hrvatskog zdravstva, nego da to ima rep, početak i kraj. Došli smo do kraja emisije.
Hvala vam na gostovanju na Hrvatskom katoličkom radiju. Hvala na pozivu. A vama, poštovani slušatelji i gledatelji, hvala na pozornosti. Ja sam Danijela Dujmović-Ojvan, a sutra je s vama u argumentima Dalija Mok. Lijep pozdrav. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.